sve da ne govori. Je. Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije ušli su u grad Šibenik. I to brigade 26. divizije koji su činili dalmatinci, a u 12. brigadi većinom Šibenčana. I prvi put u povijesti grad Šibenik postaje svoj narod. Nikad u povijesti od svog spominjanja nije dao više žrtava za slobodu kao što ih je dao od 41. do svog oslobođenja. Herojski grad Šibenik zaslužio je svoju slobodu. Ali cijena koju je platio nije bila mala. 4572 građanina poginula su za tu slobodu. Od čega 3023 u borbi. I neće nam to oduzeti ni novo proglašeni povjesničari, ni povjesničari po zadatku, ni klerofašistički falsifikatori, ni utemeljitelji novog morala po školama, ni vjeroučiteljske laži, ni ravnateljska podilaženja, ni političari bez morala. Njoj su konačno svoj mir našli posmrtni ostaci 78 boraca koji su dali svoj život za san koji nisu ostvarili. Bivaju posmrtni ostaci i Baranović Ante, i Belamarić Ante, i Bujas Mate, i Triganović Lovre, i Juras Paška, i Nini Stipe. Danas ti, potpuno sam uvjeren, sve proće za popravljanje. Ponosa, prkosa i bijesa antifašista. Njihov nedoživljeni san ostaće naša vječna težnja, a njihova žrtva naša inspiracija. Građane i građanki Šibenika, neka vam je sretan dan oslobođenja Šibenika od nacifašista, četnika i ustaša u Drugom svjetskom ratu, dan grada Šibenika, 3.11. Mislim da je to naša i dužnost i obaveza da se prisjetimo na ovom danu i ovog dana kada je prije 77 godina Šibenik u kojem je Šibenik prvi put postao slobodan grad i u svojoj povijesti prvi put postao i narod. Za tu slobodu Šibenik je i platio.
korupcije, rat je preko 4.500 žrtava, od čega 3.000 u borbama poginulih partizana, a i negdje preko 1.300 žrtava fašističkog terora, među kojima posebno treba napomenuti da je 729 građana Šibenika, i to u pravilu znači ih, streljano od Italijana, Njemaca i njihovih domaćih pomagača. Nikad ne zaboravimo i da taj njihov veličanstveni doprinos povijesti ovoga grada ostane zapamćen makar u sjećanju. Polako širi na grad, na državu, pa na svijet. Obilježili smo ga u poprilično velikom broju. Gospodin Restović je spomenuo nešto o ovom spomeniku. Ja ne znam, evo, možete vi nešto reći o tome ili... Pa vidi se da je spomenik derutan. Županija će inače, ako se nađu neka sredstva, rado sudjelovati u sufinanciranju. Naravno, to treba napraviti projekt, predvidjeti kolika su to sredstva i da mi vidimo koliko proračun to možemo učiniti. To smo isto radili dok sam bio na mjestu gradonačelnika Kvanja, jer meni to normalno, to je civilizacijska stečevina. Kad govorimo o antifašizmu, ne govorimo o komunizmu. Jer komunizam je isto jedna loša ideologija koju, ja sam antifašist, kršćanin sam, ne želim da mi se postavit će za ideologijom koja je zasnivana totalitarizmu.